I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Tržište digitalne imovine izgleda prilično dobro, spremno izaći iz konsolidacije s Bitcoinom koji ponovno lebdi oko $110.000 i priprema teren za novi all-time high. A mi vam danas, između ostaloga, donosimo. Na kripto tržištu rastući optimizam radi trgovinskih pregovora SAD-a i Kine u Londonu. Američki podaci o CPI inflaciji pokazali da za sada razloga za brigu nema. Kripto investicijski proizvodi bilježe pozitivne novčane tokove 7. tjedan zaredom, a BlackRockov spot BTC ETF IBIT postavio novi rekord. I Ukrajina želi strateške rezerve Bitcoina. Spremite se za altcoin ETF ljeto, upozorava analitičar Bloomberga. Prva na redu mogla bi biti Solana. Ostanite s nama u dnevnom pregledu, samo ovdje, samo na cryptovers.hr. I tako je Bitcoin danas ponovno dosegnuo 110k, što je potaknulo predviđanja o daljnjem rastu na nove povijesne maksimume s Fear and Greed indeksom na 72, dakle čvrsto u zoni pohlepe. I nije da za to nema temelja. Naime, cijelo je kripto tržište dobilo novi poticaj zbog obnovljenog apetita investitora za rizikom usred rastućeg optimizma da bi tekući trgovinski pregovori između SAD-a i Kine u Londonu mogli dovesti do pozitivnog ishoda. Uostalom, upravo je 90-dnevni moratorij na carine dogovoren prošli mjesec između dva vodeća globalna igrača doveo do trenutnog rekorda BTC-a smještenog blizu $112.000. Dodatni poticaj ulagačima mogao bi dati i današnji ispis indeksa potrošačkih cijena CPI-a za prošli mjesec, koji se iščekivao s velikim nestrpljenjem radi mogućeg utjecaja carina na inflaciju. No CPI je pokazao da razloga za brigu barem za sada nema. Inflacija je porasla tek 0,1% u odnosu na prošli mjesec, konkretno na 2,4%, dok je temeljni CPI, dakle onaj koji isključuje nestabilne cijene hrane i energije, ostao na 2,8%, koliko je iznosio i u četvrtom mjesecu, te je bio manji no što su bile prognoze ekonomista. Ususret sutrašnjim podacima o indeksu proizvođačkih cijena, dobra je to vijest jer i dalje drži odškrinutima vrata rezanja kamatnih stopa od strane federalnih rezervi. Iako su, kao što je vidljivo iz FedWatch alata CME grupe, tržišni akteri gotovo potpuno odbacili mogućnost snižavanja kamata na sljedećem sastanku Fedovog odbora za otvoreno tržište, koje je na rasporedu točno za tjedan dana, predviđanja su da bi do smanjenja ipak moglo doći u 9. mjesecu. Poznato je da Bijela kuća vrši snažan pritisak na predsjednika federalnih rezervi Jeroma Powella, a pogotovo Donald Trump. U nedavnoj objavi na svojoj društvenoj mreži Truth Social zatražio rez od 1% ili 100 baznih bodova. Zakašnjeli Powell, kako ga Trump naziva, do sada se uspješno nosio s pritiskom, a vjerojatno će tako i ostati, jer ionako mu mandat završava u 5. mjesecu sljedeće godine. To se pak izvedbe Bitcoina tiče, treba primijetiti da vodeći kripto sada već više od mjesec dana drži cjenovnu razinu iznad $100.000. To pokazuje snagu i otpornost unatoč makro izazovima i mogao bi biti znak da se doista sprema novi korak prema gore. Nadalje, oporavak kripto tržišta usklađen je s kontinuiranim priljevom kapitala u kripto investicijske proizvode. Oni bilježe pozitivne novčane tokove 7. tjedan zaredom i to od $11 milijardi. A to ukazuje na sve veću izloženost institucionalnih investitora digitalnoj imovini. Naravno, najznačajniji su tu Bitcoin ETF-ovi koji su se ovaj tjedan vratili plusevima i s tržišta u 2 dana skinuli BTC vrijedan više od $800 milijuna. U kontekstu ETF-ova treba spomenuti da je, kako je to izvijestio Bloombergov analitičar Eric Bakunas, onaj najveći, BlackRockov IBIT, s preskakanjem $70 milijardi u imovini pod upravljanjem, postavio novi rekord kao najbrži ETF koji je dosegao ovu prekretnicu. I postigao je to za samo 341 trgovinski dan. Prethodnom rekorderu, zlatnom ETF-u, za isti je rezultat trebalo 1691 dan, dakle 5 puta dulje, što još jednom pokazuje nevjerojatan skok popularnosti i adopcije Bitcoina.
Naravno, pomama za BTC-om dovela je do svojevrsne nestašice na burzama i podaci analitičke kompanije CryptoQuant pokazuju da je od 7. mjeseca prošle godine više od 500.000 komada napustilo spot burze. A polako, ali sigurno i suverene države se uključuju u Bitcoin utrku. Sljedeći primjer SAD-a, Pakistan je najavio formiranje strateških rezervi, a sada to planira učiniti i Ukrajina. Naime, u ukrajinski parlament stigao je zakon koji bi tamošnjoj središnjoj banci omogućio akumulaciju vodećeg kripta. No treba napomenuti da je to istovremeno ne nalaže. Središnja banka bi zadržala punu diskreciju hoće li dio svojih rezervi držati u kriptovalutama, koliko i kada će to učiniti. A što se neke srednjoročne projekcije cijene BTC-a tiče, kao što je vidljivo na grafu, trenutno Bitcoin prilično vjerno prati globalnu ponudu novca M2 i to s pomakom od 71 dan. To pak nagovještava sljedeću ciljanu cijenu od $125.000. A sponzor današnje emisije je Bitomat koji upravlja Bitcoin bankomatima koji vam omogućuju brzu kupnju ili prodaju kriptovaluta za gotovinu bez nepotrebnih formalnosti. Na stranici Bitomata, čiji je link u opisu ovog videa, možete naći najbliže bankomate, ali i vidjeti točno koliko sredstava se nalazi u pojedinom automatu, što je prilično bitno. Prosječno vrijeme transakcije je 2 minute, transakcije do 1000 eura su potpuno anonimne i Bitomat ne zahtijeva od vas KYC ili bilo kakvu identifikaciju. Dakle, nema registracije, nema povezivanja kreditne kartice i nema telefonskog broja. Skenirate QR kod i vršite transakciju. Pa kako to u praksi izgleda? Nađite svoj najbliži bankomat. Ako želite kupiti, odaberete jednu od 4 ponuđene kriptovalute, konkretno Bitcoin, Ether ili jedan od 2 vodeća stablecoina. U automat ubacite novac koji želite uložiti, skenirate QR kod, odnosno adresu na kojoj će kupljeni kripto biti poslan i to je praktički to. Ako želite prodati svoj kripto, što je vjerujemo puno interesantnije većini vas s obzirom na potpunu anonimnost do iznosa od 1000 eura, postupak je također iznimno lagan. U ovom slučaju odaberete kripto koji želite prodati. Dobijete QR i bar kod adrese na koju šaljete digitalnu valutu koju ste odabrali, u svojem novčaniku utipkate iznos koliko želite prodati i pošaljete na adresu, odnosno putem QR koda koje ste dobili. Kroz koju minutu, nakon što blockchain obradi transakciju, skenirajte bar kod ispisan ispod QR koda na listiću, prislonite na automat i dobit ćete svoj fiat, svoju gotovinu. I naravno, izađete sretni iz Bitomat dućana. Što se prodaje tiče, treba istaknuti da sve možete pripremiti i ranije. Naime, putem Bitomat web stranice možete unaprijed prodati svoj kripto, dobiti bar kod i jednostavno podići gotovinu. Čisto da znate, ako vam se ne da čekati tih nekoliko minuta, koliko traje obrada na blockchainu stojeći pred automatom. Sve u svemu, jednostavno, lako, bez formalnosti i potpuno anonimno. A čak i onaj jedini trag, dakle sigurnosni videozapis, automatski se briše nakon 24 sata. Pa zašto ne isprobati Bitomat? Ono što je dobro za većinu retaila, dakle maloprodajnih kupaca, jest i da altovi pokazuju znakove buđenja. I to ususret moguće vrlo skorom odobrenju altcoin ETF-ova. Prema Bloombergovom analitičaru Jamesu Seyfartu, najveće šanse za odobrenje takvih proizvoda imaju Solana i Litecoin, a slijede XRP i HBAR. Mnogi vjeruju da bi prvi mogao biti Solanin s obzirom da je Američka komisija za vrijednosne papire i burzu, ili ti SEC, zatražila od potencijalnih izdavatelja da dostave izmijenjene S1 obrasce unutar sljedećih nekoliko dana, kako su to za Blockworks rekla 3 izvora upoznata s tim pitanjem. Zanimljivo, SEC je zatražio od izdavatelja da ažuriraju formulacije koje se odnose na otkup u naturi, ali i kako će izdavatelji pristupiti stakingu, što bi moglo implicirati da se regulator čini otvorenim za uključivanje stakinga u Solana ETF-ove.
Bila bi to prekretnica jer Ethereum-ovim ETF-ovima staking za sada nije dozvoljen, a ovo je snažan dodatni faktor privlačenja investitora. Safeart vjeruje da bi Solana ETF-ovi mogli doći već do kraja sljedećeg mjeseca, iako su konačni rokovi za odluke SEC-a o takvim prijavama mahom u 10. mjesecu. Sve u svemu, čini se da će SEC doista uskoro otvoriti vrata alt ETF-ovima, a to je onaj posljednji korak izgradnje mosta između tradicionalnih financija i digitalne imovine. Drugim riječima, sve brokerske kuće moći će nuditi izravno spot trgovanje kriptovalutama kroz ETF-ove i kripto time doista postaje mainstream. Ne samo Bitcoin, već i odabrani altovi. Stoga ne čudi objava na X-u već spomenutog Lokunasa u kojoj, između ostaloga, kaže: spremite se za altcoin ETF ljeto. A najveći alt koji svoje ETF-ove već ima, počeo je izvedbom zasjenjivati BTC. U posljednjih 7 dana Ether je zabilježio impresivan rast, skočivši s ugurbo 2400 na iznad $2800. Iako je u trenu snimanja ovog videa blago skliznuo i ruke mijenja po $2796, i dalje se radi o najvišoj cjenovnoj razini u više od 15 tjedana, a interes investitora sve se više okreće ka najvećem altu. Pokazuje to i podatak da Ethereum-ovi ETF-ovi nisu vidjeli odljeve od 16. prošlog mjeseca. Dodatno, količina stejkanog Ethera dosegla je novi rekord od 34,86 milijuna komada, što znači da je oko 30% trenutne ukupne ponude u optjecaju sada zaključano. I to je odlično za cijenu. Treba imati na umu da je Ether još daleko od svog trenutnog all-time high-a koji je postavljen na cirka $4800. BNB mijenja ruke po $669, Solanin Sol je na 166 s dnevnim rastom od gotovo 5%, koji je došao upravo na valu mogućeg skorog ETF-a, a XRP je u plusu 1,4% i drži cijenu od $2,32. Doge je na 20 centi s rastom većim od 4%, dok je Cardanova ADA skočila na 72 centa. Najveći pak dnevni dobitnici u top 100 jesu Kaya, SPX, Filecoin, XDC Network i Pol, odnosno bivši Matic. Luzere predvodi Quant, a slijede Toncoin, Kaspa, Wi-Fi Render. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!